Pa gledajte, da se to, inače, država treba zaštititi svoje institucije, to je apsolutno. Jedan od glavnih problema naše zemlje je ta što u institucije više neko ne vjeruje, niko ne misli da su institucije bilo što sposobne napraviti. Glavna državna odvjetnica Zlata Hrvoj Šipek je izgubila bilo kakav kredibilitet, jer kad imate osobu koja je, bez obzira u koje vrijeme se dopisuje, sa osobom koja vodi, postupak, se dopisuje sa osobom koja je predmet u istražnom postupku, jednostavno to nije normalno. Osim toga, ona je 2 puta uhvaćena u laži. I ona tu stigmu, dakle, laži, jednostavno se sebe ne može oprati. I zato bi bilo najpoštenije da je predsjednik vlade Andrej Plenković smijeni s te pozicije, da njoj olakša, ali da olakša i sebi. I da je taj prijedlog došao u neko normalno vrijeme, mogli bi o njemu razgovarati. Ali on dolazi u vrijeme kad je curenje informacija i SMS poruka ne došlo do premijerovih vrata, nego ušlo u njegov dnevni boravak, kad su njegovi suradnici direktno optuženi za zapošljavanje i određene stvari u namještenju natječaja i jasno je da mu to ne odgovara. I ako je ovo i ovaj pokušaj izmjene kaznenog zakona, pokušaj da se uguši slobodno istraživačko novinarstvo u Hrvatskoj, onda je to velik korak unazad i pljuska svima onima koji su do sad otkrili brojne korupcijske afere. I protiv toga ćemo se boriti i rukama i nogama. Jer ono što je ključno u ovom trenutku je omogućiti da istina, da pravda, bez obzira ako je nema u institucijama, izađe na vidjelo i da ljudi sami donesu sud o tome. Do sad su to mogli raditi. Šta bi to značilo? Da će se proganjati novinari, pozivat će ih se na istražne razgovore u Uskok, u DORH, da će se ispitivati, da će se vršiti progon ljudi koji objavljuju informacije samo zato što su do tih informacija došli. To je neprihvatljivo, to je korak unazad u demokratizaciji društva i korak unazad u borbi protiv korupcije. I to je nešto protiv čega ćemo se boriti svim mogućim sredstvima.